Ako ste ikada prolazili kroz zagrebačke ulice i pitali se što se dogodilo u jednoj od njih, vjerojatno ste čuli za poznati slučaj ubojstva koji je potresao grad. Na kraju ću vam pokazati kako je policija riješila ovaj slučaj i šta su bile ključne greške koje su omogućile počinitelju da ostane neotkriven tako dugo. Ja sam vaš voditelj, a sad ćemo zajedno istražiti detalje ovog slučaja. Ubojstvo u Zagrebu, koje se dogodilo 2003. godine, bilo je jedan od najšokantnijih slučajeva u recentnoj hrvatskoj historiji. Žrtva, mlada žena koja je radila kao prodavačica, pronađena je mrtva u svom stanu, a počinitelj je bio neidentificiran. Istraga je bila složena i trajala je mjesecima, dok nije došlo do preokreta koji je promijenio sve. Prvi korak u istrazi bio je prikupljanje dokaza sa mjesta zločina. Policija je pronašla nekoliko dragocjenih tragova, uključujući otiske prstiju i dlaku. Međutim, otisci prstiju nisu odgovarali nikome u bazi podataka, a dlaka je bila previše uništena da bi se mogla analizirati. Istraga je stala na mjestu, a slučaj je bio na rubu prestanka. Drugi korak bio je intervjuiranje svjedoka i prikupljanje informacija o žrtvi. Policija je saznala da je žrtva imala nekoliko neprijatelja, ali nijedan od njih nije imao jasni motiv za ubojstvo. Također, policija je otkrila da je žrtva primala prijetnje od nepoznate osobe, ali nije bilo dovoljno dokaza da se identificira počinitelj. Treći korak bio je detaljna analiza dokaza. Policija je koristila napredne tehnike da analizira otiske prstiju i dlaku. Nakon mjesecima rada, policija je konačno dobila pozitivan rezultat. Otisci prstiju su odgovarali lokalnom stanovniku koji je imao povijest nasilja. Policija ga je uhitila i nakon detaljne istrage, on je priznao zločin. Na kraju ću vam pokazati kako je ova istraga mogla biti riješena brže i kako su greške koje su se dogodile mogli izbjeći. Rješenje ovog slučaja je bilo velikim korakom za hrvatsku policiju i potvrdilo je važnost detaljne istrage i analize dokaza. Pretplati se za novu istinitu priču svake sedmice. Zaprati trag tame i uključi zvonče.